Dragi narode, ja ću danas govoriti o slici koju je u politički diskurs uveo predsjednik Vlade, to je priča o dvije Hrvatske. Mi uistinu imamo dvije Hrvatske, imamo Hrvatsku postkomunističkih tajkuna, tajkuna čiji su očevi bili komunistički moćnici tipa Gordana Grlića Radmana, tipa Tedeschija, imamo ove novokomponirane tajkune poput Pave Vujnovca koji su postali gospodari Hrvatske i kojima ova Vlada služi, kojima je ova Vlada servis. To je jedna Hrvatska. A druga Hrvatska koja pati zbog samovolje, zbog lopovluka, zbog klijentelizma ove prve Hrvatske, to je Hrvatska ljudi koji žele pošteno živjeti od svoga rada. To je Hrvatska hrvatskih seljaka, to je Hrvatska hrvatskih malih obrtnika i poduzetnika, to je Hrvatska hrvatskih profesora, učitelja, odgajatelja, to je Hrvatska, dakle svi oni koji žele da u Hrvatskoj jednaka pravila i jednaki kriteriji vrijede za sve. Ovaj slučaj je najbolji primjer kako su sinovi tih komunističkih moćnika profitirali u privatizaciji gdje su se dokopali tvrtke koja ima javne ovlasti, pazite. I ja postavljam pitanje ovdje, kolega Raspudić je dao i konkretan prijedlog Vladi, da Vlada odmah krene u osnivanje tvrtke sa javnim ovlastima koja bi se bavila zbrinjavanjem mrtvih životinja, zbrinjavanjem svinja koje su eutanazirane. Kako je moguće da jedna takva tvrtka koja je monopolist bude u privatnom vlasništvu i da naravno taj privatnik u ovako teškim situacijama kakvu imamo sa svinjskom kugom u Slavoniji gleda i vidi priliku za zaradu? Vrte mu se u očima oni brojčanici sa eurima i ne gleda kako će odluke koje će se donositi, kakvog će utjecaja imati na slavonskog seljaka, nego vidi samo priliku za zaradu. A još je gora situacija kad je netko takav ministar u Vladi koja donosi odluke kako će se Vlada postaviti prema suzbijanju zaraze. Ovdje treba otvoreno reći, ministar Gordan Grlić Radman je na muci slavonskih seljaka zgrnuo ogromne novce, 2,1 milijun eura, i onda još kaže da je to sitnica, da je to sitnica i da zapravo nije napravio nikakvu pogrešku. Mi ne znamo je li on uopće još ispravio imovinsku karticu. I to je, dakle, ta Hrvatska. Ovo je samo nastavak niza afera ove Vlade. Sjetimo se afere Plin za cent koju je razotkrio naš kolega Troskot. I pazite sada, čovjek koji je zadužen za umivanje HDZ-a i ovih afera u javnosti, Mato Franković, kaže da je svađa izbila, odnosno da je afera izbila zbog svađe u oporbi. Pa afera se dogodila, a to kako izašla u javnost, izašla je u javnost na temelju onoga što je rekao kolega Troskot, afera se dogodila. Plin se kupovao za 47 eura, a onda se tajkunu također prodavao za 1 cent. I to je Hrvatska koju vi branite. To je Hrvatska čiji je donedavno bio, po mojim riječima ovdje u Saboru, mecena, pokrovitelj korupcije Andrej Plenković, koji ovdje ne može ni podignuti pogled više, ni gledati u hrvatske građane, ni hrvatske zastupnike, a sada više nije samo mecena, sada nije više samo pokrovitelj korupcije, on je sada onaj koji je organizator korupcije. Onaj koji, dakle, koordinira, tako je kolega Frankoviću, smijte se vi dok Slavonci, dakle, zadnju stvar koju su još imali, i to ste im oduzeli. I rastjerali ste ih iz Slavonije. Dakle, jasno je ovdje da je Plenković taj koji sve organizira i koji možda od svega toga ne samo ima političku korist, nego i osobnu korist. Jer štititi ovakve ministre,
štititi Franu Barbarića koji i dalje ne želi srušiti nelegalno sagrađenu vilu na Hvaru, štititi sve te kriminalne strukture koje su omogućile dodatno zgrtanje sredstava Pavi Vujnovcu, može samo čovjek koji je dio te kriminalne hobotnice. Samo takav čovjek. A sad ću kratko se osvrnuti na Gordana Grlića Radmana. Ovo je njegova romansirana biografija. Domoljub. Povratnik u Hrvatsku iz emigracije. Inženjer, menadžer, diplomat, poduzetnik, ministar i potpredsjednik vlade. Član Hrvatske demokratske zajednice. Životopis ministra je impresivan. Pokazuje osobu koja je svestrana, renesansnog čovjeka, koji je uvijek slabije mario za svoje osobne probitke, a ispred svega je stavljao Hrvatsku državu i njezine interese. To što bi se državni interesi s vremena na vrijeme poklopili s njegovim privatnim interesima, to je bila samo sretna slučajnost. Gordan Grlić Radman u svojoj mladosti bio potaknut emigrirati iz tadašnje Hrvatske kako bi se obrazovao na dobrim švicarskim fakultetima. Prema vlastitim riječima, tamo je uz naobrazbu stekao i nemjerljivo poslovno iskustvo. Kakvo, budimo iskreni, nije mogao steći u samoupravno-socijalističkom poslovnom ambijentu tadašnje Jugoslavije. 1989. Grlić Radman se, prema njegovim riječima, u Švicarskoj susreće s Franjom Tuđmanom. Pokojnog prvog hrvatskog predsjednika opisat će Grlić Radman kao povjesničara koji je njega i njegovu suprugu već tada uvjerio u isplativost povratka u Hrvatsku. No naš se današnji ministar nije odmah vratio, nego je to učinio nakon prvih demokratskih izbora. Doduše, ne baš u isti čas, pričekao je još gotovo godinu dana. Hrvatska diplomacija kojoj se tada priključio omogućila je Grliću Radmanu da i on da svoj doprinos u borbi za samostalnu Hrvatsku. Pritom neka novinarka na nekom portalu zlobno će ovih dana dometnuti da su ministru za njegov doprinos Ministarstvo vanjskih poslova, Hrvatska država i hrvatski građani sufinancirali rješenje njegovog stambenog pitanja. Usporedno sa ministrovom diplomatskom karijerom razvijala se i uspješno privatizirana Agroproteinka, sada u vlasništvu njegove obitelji. A bila je toliko uspješna na tržištu, dakle u Hrvatskoj se država uopće ne miješa u tržište, Agroproteinka je bila toliko uspješna na tržištu da je s vremenom eliminirala svu konkurenciju u djelatnostima koje obavlja. Štoviše, s obzirom da ove djelatnosti u Hrvatskoj više nema tko obavljati, a državi su potrebne, možemo reći da je ministrova tvrtka danas prosperirala do faktičnog položaja tvrtke od posebnog državnog strateškog interesa. Grlić Radman vrhunac je svoje diplomatske karijere ostvario 2019. postavši ministrom vanjskih poslova, šefom hrvatske diplomacije. Odmah po njegovom imenovanju, kako to već ide u Hrvatskoj, ministar je privukao pozornost medija pukom činjenicom da je najbogatiji ministar u vladi Republike Hrvatske, te da mu je rok od 30 dana bio jedva dovoljan za ispunjavanje imovinske kartice. Citirat ću što je Grlić Radman tada rekao. Ja sam točno 30 dana radio na tome sa stručnjacima i odvjetnicima da bude kako je propisano. 30 dana je ministar radio uz pomoć stručnjaka i odvjetnika, a sada od nas traži da mu vjerujemo kako je pukom slučajnošću smetnuo s uma prijaviti nova 2 milijuna eura koja je zaradio. Mi vjerojatno nikad nećemo utvrditi što je ministar napravio i zašto je to polje njegove osobne odgovornosti na koju mi u opoziciji računamo. Ono što ipak možemo sa sigurnošću reći, da je tada, te 2019. kada je postao ministar, Grlić Radman javno rekao kako će na kraju svog ministarskog mandata biti siromašniji nego što je bio kad je preuzeo ministarsku fotelju. Da citiram što je tada ministar izjavio. Ono što vas uvjeravam da će moja imovinska kartica biti puno manja nakon što više ne bude ministar. U svakom slučaju, kako je krenuo s neprijavljivanjem imovine, ne sumnjamo da će njegova imovinska kartica biti znatno manja, pa će se o njemu govoriti kao o najsiromašnijem ministru u Plenkovićevoj vladi
i jednom od rijetkih političara koje je politika otjerala na prosjački štap. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Jandroković, poštovana Kristina Zadro Omrčen, poštovani predsjedniče Vlade, poštovani ministre, kolege vladajući i kolegice i kolege iz oporbe. Prvo htio bih reći da se obraćam prvenstveno građanima Republike Hrvatske i hrvatskom narodu. I želim im poslati poruku da moramo demistificirati političare, sve. Ministre, sve. Premijera, sve. Jutro sam u 7:45 krenuo iz Ilice sa svojim motorom prema Zvonimiru Troskutu, bili smo veći dio dana na Kosinskom polju. I ispred mene se vozi, ne znam ko je bio, znači službe, djelatna vojna osoba, pet automobila, vojne oznake, pet automobila i ovi s palicama. I blokiraju kompletno promet, gužva, sve su blokirali. I ja na motoru i dam se skroz lijevo i polako vozim 20 na sat da me ne bi neko krivo shvatio, ono baš jer poštujem, znam kako je si on. I djelatna vojna osoba palicu i psuje mi majku, kaže ti majku stani. I ja kažem oprostite, stao, dao sam se skroz sa strane, moram ići na teren. Ja s kacigom, je li dignem da me vide? I on kaže, jen ti majku, stani. E vidite, to je Hrvatska kakvu ja ne želim. To je Hrvatska za koju ja dokle dišem i dok sam ovdje u Hrvatskom saboru će se boriti da nemamo takvu Hrvatsku. Ja želim Hrvatsku u kojoj ću se normalno svaki dan bio zastupnik, ministar, bilo što voziti tramvajem, autobusom u mojoj Rijeci, ne bojati se svog naroda, a oni se plaše. I hrvatski narode, slušajte me sad dobro, oni nisu nikakve nedodirljive osobe. Oni nisu nikakvi marsovci. Oni nisu nikakvi ljudi koji su negdje daleko. A ako im priđete bliže, pa da prostite, ako im priđete toliko blizu da ih pogledate u oči, osjetit ćete vo njihovog straha od gubitka pozicija. Znate li zašto? Njih politika čuva. I kad ih politika ne bude više čuvala, oni znaju da mnogi, će pasti. I oni to znaju. Ja bih sad htio nešto reći kakvog mi to ministra želimo. Dakle, kakav bi ministar trebao biti kad građanin Republike Hrvatske gleda svog ministra, kakav bi trebao biti taj čovjek? Kakav? Pa ministar na jednoj tako visokoj poziciji, na jednoj tako časnoj poziciji bi trebao biti primjer u svemu. U svemu. Besprijekoran. Besprijekoran. Od A do Ž. Besprijekoran. Da građanin kad ga gleda, a zna koju poziciju i funkciju obnaša, da kaže čovječe, to je to. To je to. To je ministar u Vladi Republike Hrvatske. Čast, odgovornost, ponos. A mi imamo ministra koji gleda nas u oči i ne govori istinu. Kaže, imate sve na YouTube-u, ja nemam ništa s tom tvrtkom više, osim što prima 2,1 milijun eura. Dakle, čovjek laže, nemam ništa više s tom tvrtkom, a primi 2,1 milijun eura dobiti. Onda kaže, nisam riješio karticu, znate, nisam to ažurirao. Onda mediji pronađu da je svake godine ažurirao karticu. Kako nam takva osoba može biti na tako časnoj i visokoj poziciji kao što je ministarsko mjesto? I onda nešto zabrinjavajuće. Kako njega itko može braniti? Kako predsjednik vlade može braniti čovjeka, on može mu biti duboko zahvalan za neke usluge, za neke posao, mislim, koji je obavljao, na to ispričavam se, nikakve usluge. Može biti duboko zahvalan na njegov angažman, može mu biti predsjednik vlade zahvalan na svemu što je učinio. Ali kad se dogodi previdi prijestup, i vi to znate, ja vas očigledam, i znam da vi u svom srcu mnogi bi rekli da, u pravu si. Mnogi. I ako se dogodi previd, da nisi rekao istinu, onda koja je tvoja pozicija nego da dođeš i kažeš oprostite, pogriješio sam i dajem ostavku. Švedska ministrica je službenom karticom kupila pelene za svoju bebu.
pa je onda odmah uplatila taj novac, pa je dala ostavku. Katea Kulmuni je dala ostavku na mjesto funkcije ministrice Finske jer se novce poreznih obveznika, pazite ovo, platila edukaciju za javni nastup. Ministar obrane Fallon je podnio ostavku jer je prije 15 godina neprimjereno dirao za koljeno jednu novinarku. Britanski ministar drugi Blanke, da, vama je to smiješno jer vi pripadate nekoj drugoj Hrvatskoj. Onoj koja to odobrava, onoj koja je to uobičajeno ponašanje, a mi se toga gnušamo. Dakle, dao je ostavku jer je zatražio požurnicu za rješavanje radne dozvole svoj prijateljici. Švedska ministrica Borilesu je ostavku dala jer je dadilju zaposlila na crno. Druga švedska ministrica je ostavku dala jer je službenom karticom kupila čarape, nije imala gotovine, drugi dan je novac uplatila, prijavila i dala je ostavku radi savjesti. Ministrica za visoko i srednje obrazovanje isto Švedske dala je ostavku jer ju je policija zaustavila za volanom sa 0,2 promila u krvi. Francuska ministrica vanjskih poslova dala je ostavku jer se vratila s ljetovanja umjesto komercijalnim letom avionom tunijskog predsjednika. Poljski ministar pravosuđa je dao ostavku nakon niza suicida zatvorenika u zatvorskom sustavu. A mi imamo ministra. Razumijete tu razinu svijesti i moralnosti? Dođeš i kažeš, ok, i predsjednik vlade ti kaže, zahvalni smo ti Gordane Grliću Radmanu na svemu. I došao si tamo gdje si bio, dao si svoj doprinos, evo ti ruka, ovdje si falio, brate. Izvoli, položi račun, daš ostavku. I to je to. Ali gdje nema te svijesti, jer kako kaže ministar Gordan Grlić Radman, to je sića, kako je rekao, otprilike. To je sitniš. Vi ste odcijepljeni od hrvatskog naroda. Vi živite u neki čardak na nebu ni na zemlji. Sitniš. Za taj sitniš, poštovani ministre, građanin koji radi mjesečno za 1000 eura, godišnje zaradi 12.000 eura, u 10 godina zaradi 120.000 eura, u 100 godina života, kad bi neki, ne znam ja, ko Metuzalem došao, zaradi 1.200.000. Dakle, ministre Radman, dakle, vi ste zaboravili prijaviti sitniš u vašu imovinsku karticu za koju bi građanin obični u Republici Hrvatskoj radio gotovo 200 godina. 200 godina. Pa zar nije to sramota? I nema tog sapuna koji vas može oprat. Nema ti PR-ovskih smisalica, spinova. Ma vi možete ismijavati sve nas ovdje da smo najjadniji na ovom svijetu. Da cijela ta oporba kad se skupi da smo najjadniji. Ali vi ne možete opravdati. Ovo nema, ovo pred Bogom dragi i vi to znate. To se ne može opravdati. Majstore, nisi prijavio dobit u imovinsku karticu. A znao si da si ju dobio. Rekao si ja nemam ništa s tom tvrtkom. A primaš 2,1 milijun eura. I tu sva priča završava. Sva priča. Ovo drugo, gdje vi prebacujete na lopticu vanjske politike, ko je za što odgovoran, ko je doprinio, ko je raspisao prvi referendum, ko je osnovao Hrvatsku, ko je, pa najbolje da se vratimo na pokojnog Darka Dekovića iz Rijeke, predsjednika Matice Hrvatske, i da pričamo o njegovom robijanju za Hrvatsku, o njegovom doktorskoj radni riječki krug glagoljaša i da, evo, 15. godišnjica je smrti i da govorimo Darku Dekoviću. Ma dajte, molim vas, ljudi, dajte, zadržimo bar jednu dozu zbiljnosti u ovom časnom domu. Mi ovdje danas ne raspravljamo o ničem drugome. Mi se možemo dotaknuti političari, smo ovoga ili onoga. Ovdje je stvar morala nakon što si ulovljen da si lagao. I čuli ste zašto vani ljudi daju ostavke? Radi pelena, radi čarape, daju ostavke. Radi 0,2 promila alkohola, ostavka. Zato jer imaju visoke moralne kriterije. Ne znam kad ćemo mi doći tu, ali vi imate odgovornost, kao i ja, da idemo za tim da postignemo tu razinu našeg političkog djelovanja. Da na najvišim funkcijama, premijeru, vi kao predsjednik vlade, vaš ministar, Gordan Grlić Radman, bez obzira koje god dobro ste učinili, kad se dogodi nešto ovako, jedino što trebate napraviti, reći dajem ostavku. I zato mi u klubu Mosta predlažemo
da vlada osnuje državnu tvrtku koja će se baviti zbrinjavanjem ubijenih životinja, da maknemo monopol nad kojim ima obitelj Gordana Grlića Radmana, s time ukidamo taj monopol, a da ministar Gordan Grlić Radman stvarno dolazi još malo i u božićno vrijeme, neka čovjek podigne keševinu, podigne taj 2,1 milijun eura, on je rekao da je to sitniš, posjeti Slavoniju, dođe sa svojom nogom među slavonski svinjce, među ljude koji su propatili, koji pate i danas, i uz onu vladinu mjeru 4,5 milijuna eura, jel tako, dakle za svinjogojstvo, znam ja, 4,5 milijuna eura i to je korektno, doprinesete se još 2,1 milijun eura, jer vama je to onako sitniš, a građanima će itekako trebati. Sada će... Hrvatski narode, hrvatski seljače, puče hrvatski, možete li vjerovat da čovjek ne prijavi 2,2 miliona eura? U trenutku kada slavonski seljak plače, kada su mu prazne njegove štale, njegova dvorišta, kada je prazno selo, Grlić Radman, suvlasnik Agroproteinke, sin čovjeka koji je bio direktor tvrtke u komunizmu Agroproteinke. A u Hrvatskoj pod komunističkoj, tajkunskoj je postao vlasnik u vremenu Domovinskog rata. I ne samo to, kad je padao Vukovar, kada su padali brojni gradovi, kada se klalo i palilo, u to vrijeme je postao monopolist s javnim ovlastima, to jest borio je se da postane monopolist s javnim ovlastima. Svinje ili prasad, kako mi kažemo u Dalmaciji, krmar, kako vi god kaj hoćete reći, koji su pobijeni, da bi u monopolista u ministrovoj tvrtki ili suvlasnika ministra bili zbrinuti, postavlja se upitnik da što će biti zbrinuto. Jer je to negdje u škrinjama, u zamrzivačima, ja sumnjam. Traži da se to istraži. Poglavito u predizborno vrijeme, jer jedini model kako dobivate naš napaćeni taj narod kojega ste obezvrijedili, osiromašili, napravili ovisnim, i to najradišniji dio ljudi, poljoprivrednika, seljaka, svinjogojaca, te ljude ste sad napravili ovisnima, premijeru, o milostinji vlade, da vi hvalospjevo nakon ove inflacije, kad ste napunili proračun i napunili džepove ministra Grlića, možete kazati mi ćemo ih dodijeliti nekoliko miliona eura. Hrvatska pati od samodostatnosti poljoprivrednih proizvoda. Hrvatski uvoznički lobi je ubio Hrvatsku. Ja sam dugo vremena očekivao i tražio da ministar riješi, na primjer, vrlo značajna pitanja. Ratna šteta od Srbije za sve zločine što su napravili, premijeru. Već kad ste se srčano rukovali s Aleksandrom Vučićem, ovdje kad ste ga primili vi, Kolinda Grabar-Kitarović, kad ste mu predsjednica Republike tada, crveni tepih. Pa ste promijenili ministra, sad je novi ministar, Grlić Radman, da će on to riješiti pitanje ratne odštete. Ne, da nije riješio ratnu odštetu, nego je pjevao pjesmice Lavrovu. Ne samo da se stvorili te postkomunističke tajkune, nego i svi sad stvarate i ovisni ste od njima, premijeru. Naša energetika je ovisna, sve je ovisno, na primjer, o Pavi Vujnovcu.
Zašto tolika moć i monopol ljudima? Premijer Andrej Plenković, kolege iz HDZ-a, vas gledam, apsolutno izgubio moć, prepuštao je moć. Ako je normalno da 2,5 miliona eura se ne prijavi u kartici, dobit u Republici Hrvatskoj, dok slavonski seljak je ostao bez svega, bez perspektive, bez budućnosti, a to je jedini način da on ostavi da se bavi što zna poljoprivredom i da se ulaži. I ne samo to, sad najavljujete i u Dalmaciji istu stvar. Ministre, rado grli milijone eura. Kako se vi osjećate nakon vaše izjave da ćete izaći siromašniji kao ministar nego što ste ušli? Objasnite to građanima, narodu, seljaku slavonskom. To pojasnite. To razjasnite seljaku. Kako ćemo mi objasniti, mi koji dođemo kao zastupnici među te ljude, što je se dogodilo? Zašto ste napravili ovolike štete Hrvatskoj državi? Čak ministar Grlić, ovo što je kolega rekao, Miletić prije Raspudić, da taj novac se donira hrvatskom seljaku za Božić, jel ne znam, možemo i o tome raspravljati. Međutim, ovdje se vidi da Hrvatska, ja sam jutro spomenuo kolega Grmoja maloprije, to su dvije Hrvatske, postkomunistička, tajkunska, to su bivši udbaši komunisti koji su bili visoko pozicionirani direktori koji su kasnije privatizirali te tvrtke, postali su monopolisti i danas imamo zarobljenu Hrvatsku. Pozivam sve svoje kolege hrvatske branitelje da ne nasjedaju na ovu priču. Branit će do zadnje kapi krvi svoga ministra Andrej Plenković, jer su nastali u istom inkubatoru, inkubatoru Zrinjevca, u inkubatoru kojega je naravno njihov politički otac Mate Granić osmišljavao, a nije daleko bio ni Budimir Lončar. Oni upravljaju državom. Oni su iz istog inkubatora. Ja ne nasjedam osobno na njihove prepirke. Ni Zorana Milanovića, ni Andreja Plenkovića, ni Gordana Jandrokovića, ni Kolinde Grabar-Kitarović i svih ostalih sa Zrinjevca, jer su oni iz istog inkubatora. Oni su predviđeni. Ja sam slučajnost politička i još nekoliko saborskih zastupnika, dogodilo se. Međutim, oni su nastali u političkom inkubatoru istom. I možete, dragi moj narode, dragi moj seljače, dragi sugrađani, ili kako mi Sinjani znamo reći na Sinjskoj alci, puče hrvatski. Na vama je izbor. Ili će ostati isto kao do sada zarobljena Hrvatska, Hrvatska puna iseljavanja, Hrvatska suza, Hrvatska prazna, Hrvatska nesigurna po pitanju migrantske krize, Hrvatska koja tone, i koja je pod inflacijom, Hrvatska koja ima najmanje mirovine u EU, Hrvatska gdje su tri puta skuplji proizvodi puno lošije kvalitete nego u drugim državama EU, ili ćemo birati Hrvatsku koja će biti Hrvatska jednakih šansi za sve. A poglavito sudionici u Domovinskom ratu, vama hrvatski branitelji, ne nasjedajte na njihove poruke. Ne nasjedajte na njihove parole. Tada ste riskirali, dali svoje živote, mnogi položili, drugi riskirali u obranu u Domovinskom ratu. Jer pred nama su ljudi koji nemaju milosti. Zamislite da premijer kaže da nije mene ne bi bilo Alke. Čekali mi premijera Sinjani da ne bude Alke, zadnji put mi odgovorio na pitanje.
Od 715. se trče Sinjska alka u čast čudotvorne gospe Sinjske. Ili druga saborska zastupnica koja kaže da HEP-a nije, ne bi bilo alke. Pa čiji je HEP? Hvala vam lijepa, vrijeme je isteklo. Idemo sada redom, ovako, prvo će, imamo...